Dobar dan. Danas ćemo pokazati jednu završnicu lakih figura i to lovci i pješaci. Početna pozicija je bijeli kralj E8, bijeli lovac A8, bijeli pješak A5, crni kralj H2, crni lovac C2, crni pješak C5. Ponekad je dobitak moguć i nakon prethodne istodobne pretvorbe pješaka u damu, ako se može osvojiti protivnička dama ili izvesti forsirani matni napad. Takav iznimni slučaj vidimo u studiji Trojickog iz 1925. godine. Cijeli primjer uzet je sa internet stranica Hrvatskog šahovskog saveza, gdje je predstavljena trilogija velemajstora Vlade Kovačevića, Pješaci i lake figure. Sastoji se od 3 knjige, pješačke i skakačke završnice, lovačke završnice i završnice lakih figura. Prva knjiga ima 412, a druga i treća po 320 stranica. Cijena svake knjige je 120 kuna, 16 eura, plus poštanski troškovi, a cijena cijele trilogije s popustom 300 kuna, 40 eura plus poštanski troškovi. Klubovi i škole koji naruče najmanje 20 kompleta mogu dobiti još poseban popust od 20%. Knjige se mogu naručiti preko privatne adrese velemajstora Kovačevića ili na njegov e-mail vlado.kovačević@ popularni manki hrt.hr. Ponovimo početnu poziciju. Bijeli kralj E8, lovac A8, pješak A5, crni kralj H2, lovac C2, pješak C5. Bijeli na potezu dobiva prvi potez bijeloga A6, pješak A6. Crni odgovara pješak C4. Drugi potez bijeloga, pješak A7. Crni odgovara pješak C3. Treći potez bijeloga je lovac H1. Pogledamo sad malo dugačku šahovsku notaciju. Prvo slovo L oznaka je za lovac, onda je oznaka odakle lovac i gdje je došao. Znači A8, crtica je poznat znak da ide na to mjesto, H1. Opis cijelog poteza završava sa uskličnikom, što je oznaka za dobar potez. Ovdje je bijeli čisti dijagonalu da bi nakon pretvorbe zapretio s matom na G2. Vidjet ćemo kasnije u analizi da se to isto može dogoditi. Pogledamo treći potez bijeloga, ako bi bio lovac C6, crni odigrao lovac C6. Pogledamo da tu oznaka upitnik, znači to je slab potez. Nakon toga moglo bi slijediti lovac, crni lovac G6 šah, bijeli četvrti potez kralj E7, četvrti potez crnoga pješak C2, peti potez bijeloga A8, promocija pješaka u damu, crni pješak C1, promocija pješaka u damu, bijeli dama B8 šah, crni kralj H3, sedmi potez bijeloga lovac D7 šah, crni kralj G2 i crni lako remizira u damskoj završnici. Vratimo se stoga na treći potez bijeloga. Znači treći potez bijeloga bio lovac H1. Lovac H1. Crni treći potez igra lovac A4 šah. Pokušava se spasiti presjecanjem dijagonale H1 A8, H1 A8 i odvlačenje lovca sa H1.
Slabo bi bilo treće lovac G6 šah. Pogledamo da je crni odigrao lovac G6 šah zbog kralj E7, crni pješak C2, peti potez bijeloga bio pješak A8, promocija u damu, crni pješak C1, promocija u damu i dama G2 mat. Znači, vratimo se nazad na treći potez crnoga. Bio je lovac A4 šah. Četvrti potez bijeloga bio je kralj F7, što je također dobar potez. Dobiva jedino ovaj potez jer omogućava zatvaranje matne mreže. Četvrti potez crnoga bio je lovac C6. Peti potez bijeloga lovac C6 uzima. Crni pješak C2. Šesti potez bijeloga pješak A8, promocija u damu. Šesti potez crnoga C1, pješak C1, promocija u damu. Nastala je damska završnica u kojoj bijeli forsirano dobiva. Sedmi potez bijeloga, dama A2 šah, isto dobar potez. Crni igra kralj G3. Osmi potez bijeloga, dama G2 šah. Crni igra kralj F4. Pogledajmo malo sad, analiziramo ovu poziciju. Da je na osmo crni odigrao kralj H4. Išlo bi deveti potez bijeloga, dama F2. Crni kralj G5. Ili ako crni odigra kralj G4, peti potez bijeloga bio lovac D7, kralj H5, 11. potez bijeloga, dama F3 šah, kralj H6, dama H3 šah, kralj G5, dama G4 šah i crni bi bio matiran. Znači, deveti potez crnoga bio je kralj G5. Deseti potez bijeloga, dama G3 šah, kralj F5, dama G6 šah. I sada bi na 11. da crni igra kralj F5, slijedilo dama F6 šah mat, dok bi na 11. kralj F4, bijeli igrao dama H6 šah i crni ostaje bez dame. Vratimo se nazad na deveti potez bijeloga. Znači, osmi potez bijeloga bio je dama G2 šah, kralj F4. Deveti potez bijeloga, dama F3 šah, crni igra kralj G5. To smo već vidjeli da ako crni tu odigra kralj E5, onda dama daje na F6.
Znači crni odigrao tu kralj G5. Bijeli 10. potez dama G3 šah. Kralj F5. Ili ako crni ovdje odigra kralj H5, onda ide lovac F3 šah uz dama G6 mat. Znači 10. potez crnoga bio je kralj F5, 11. potez bijeloga dama G6 šah, kralj F4, dama H6 šah i pada crna dama. Pogledamo sad ovaj cijeli primjer iz početka bez analize. Prvi potez bijeloga A6, crni pješak C4, bijeli pješak A7, crni igra C3, bijeli lovac H1, crni lovac A4 šah, četvrti potez bijeloga kralj F7, crni lovac C6, bijeli lovac uzima na C6, crni igra C2, šesti potez bijeloga A8, promocija u damu, crni C1, promocija u damu, sedmi potez bijeloga dama A2 šah, crni kralj G3, osmi potez bijeloga dama G2 šah, crni kralj F4, deveti potez bijeloga dama F3 šah, crni kralj G5, deseti potez bijeloga dama G3 šah, kralj F5, 11. potez dama G3 šah, kralj F4, dama H6 šah.